Nadasve velika i dragocjena obećanja. 19. siječnja. Ti ćeš mi pokazati put života. Punina radosti pred licem je tvojim. Tebi s desna blaženstva su zauvijek. Psalam 16. 11. stih. Komentar. Oni su naučili vrednovati stvari sadašnjeg života prema njihovoj pravoj vrijednosti. Oni vide da su sve njegove radosti i prolazne i nezadovoljavajuće i da je jedina prava vrijednost u njemu prilike koje pruža za iskustvo i stegu i obrazovanje u Božjim stvarima i za slušanje Božjeg poziva i potvrđivanja našeg poziva i izbora. Takvim ispravnim korištenjem sadašnjeg života, hodajući stazom života koju nam Bog pokazuje kroz svoju riječ, mi imamo sadašnje radosti i nadu i vjeru u stvari koje se ne vidi, ali koje su sigurne i vječne, znajući također da ćemo s vremenom u neposrednoj prisutnosti Boga imati puninu radosti i blaženstva vječna njemu s desna, glavno mjesto naklonosti. Naša je radost uvelike ovisna o našem proučavanju riječi i o našoj spoznaji dragocjenih obećanja koja ona sadrži. Ponovno čitamo tekst. Ti ćeš mi pokazati put života. Punina radosti pred licem je tvojim. Tebi s desna blaženstva su zauvijek. Psalam 16. 11. stih.